Uz muški vaterpolo klub Osijek, koji igra prvu B ligu u seniorskoj konkurenciji, ženski klub Mursa pak dvije godine za redom već u najstarijoj kategoriji nastupa u jedinstvenoj prvoj hrvatskoj ligi koja broji 6 klubova. Opet smo zauzeli 6. mjesto, što je bilo i očekivano s obzirom na uvjete na kojima radimo na gradskim bazenima. To je već, ponavljamo stalno, da nam bazen nije dovoljan za održavanje službenih utakmica. Iako, za razliku od prve sezone, ove smo sezone ostali bez čak 4 igračice iz prve postave, što nije mala stvar i za malo jače klubove, a kamoli za nas. Tako da smo u biti dobro čak i prošli, jer smo rezultatski čak nešto i bolje nego u onoj prvoj sezoni, ali evo, radimo na tome da nastupimo i sljedeće sezone, pa nadamo se da ćemo uspjeti ovoga sastaviti ekipu. Nedostaje djevojčica kako bi se pojačala konkurencija, a tijekom ljeta u stanci od natjecanja treniraju samo mlađe cure i to na Copacabani, gdje konačno, barem privremeno, imaju odgovarajuće uvjete. Nakon dvije godine ponovno smo na Kopik, jer cijela naša priča oko ženskog vaterpola je počela upravo na Copacabani 2019. godine, zadnje ljeto kad je ona radila. Tu nam se je prijavilo veći dio ovih cura koji su i dan danas ovdje kod nas u klubu. Nakon toga je malo to stalo, tu i tamo nam se neko pojavi preko godine, ali Kopika je ono gdje nas ljudi vide, gdje dolaze na kupanje i gdje smo stalno izloženi i javnosti. Naravno da je ovo sad puno bolje. Vidi se unazad dvije godine pad kvalitete u našem radu, kako nema Copacabane, jer ona nam daje uvjete koje iziskuje vaterpolo. U svim kategorijama, pa i muškom klubu, pala je kvaliteta rada bez Kopike, a ostaje upitno i što će biti s vukovarskim bazenom od jeseni za odigravanje domaćih utakmica. Ostala su još natjecanja za mlađe kategorije koje su zbog reprezentacija pomaknuta na mjesec rujan. Jednostavno nije bilo mjesta da se taj takozvani kup za kadetkinje i mlađe juniorke održi u ljetnim mjesecima kao što inače. Navodno da će biti održan u jesen, a tada nam već kreće i druga sezona, pa će biti onda i prvenstvo isto opet i za kadetkinje i za mlađe juniorke za novu sezonu. Nova sezona tako za ženski vaterpolski klub Mursa počinje od rujna, vjeruju u klubu sa još više ženskih članica, jer besplatna škola vaterpola otvorena je tijekom cijeloga ljeta. Svi zainteresirani mogu se javiti u klub ili na treninge ponedjeljkom, srijedom, petkom i nedjeljom od 20 sati na Osječkoj Copacabani.